svi ovi natječaji završili, evo, kao što ste čuli, u rekordnom roku. Mi ne znam da ikad tako brzo su objavljeni rezultati, znači de facto do kraja siječnja, odnosno danas je 1. veljače, gdje su ovi zadnji, ako ne uključimo međunarodnu suradnju, objavljeni. Tako da se onda isto tako i tu vjerujem da će to cijeniti svi ovi organizatori, gotovo 1400 programa koji se financiraju kulturnih iz proračuna grada Zagreba. Kao što sam rekao, to je i u skladu sa programom razvoja kulture od 2024. do 2027. godine. Isto tako imamo veliki zaokret oko ulaganja u kulturne objekte poput Paromlina, koja je najveća investicija uopće kapitalna našeg mandata i koji će uskoro početi, s obzirom da su razriješene žalbe na Dekomu. Očekujem da to uskoro bi mogli imati građevinske radove ovdje, što se tiče nove gradske knjižnice, ali i novog društvenog kulturno-obrazovnog centra, kao nešto što se obećavalo od strane prethodnih vlasti preko 20 godina. Pa čak da vas podsjetim, za one sve koji kažu da je Paromlin Bandićev projekt, to nije Bandićev projekt, mi smo promijenili taj projekt, tako da bude multifunkcionalni centar, a s druge strane podsjetit ću da je u zadnjem proračunu za 2021. godinu bila predviđena prodaja zemljišta Paromlina, odnosno prethodna vlast je htjela odustati od te ideje da tamo bude gradska knjižnica.